Ponedeljak i petak glavni su pijačni dani u Doboju kada je ponuda najbogatija i ima najviše kupaca. Ponuda jeste bogata, ali i kupci i prodavci kažu da se kupuje samo ono osnovno. Sveže voće i povrće, sir, mlijeko, orašasti plodovi, suhomesnati proizvodi, sve se to može pronaći na Dobojskoj pijaci svaki dan. A najraznovrsnija ponuda je ponedjeljkom i petkom. Prodavci domaćih proizvoda uvijek imaju dosta svježih proizvoda za ponuditi, ali kažu da je kupovna moć dosta loša. Sada ti kažem, svašta pomalo, ali najviše ovak svježi sir i suvi sir, to je to. Kakva je kupovna moć naših kupaca? Loša, brate. Nije nešto pohvaljeno, pravo kažem, loše. Kupci kao razlog kupovine na pijaci navode da su proizvodi svježi i da se još uvijek može pronaći dosta proizvoda domaće proizvodnje. Zato što je domaće. Što je domaće, paprika i ovo je sve domaće. Napoznato, zato uzmamo. Je, je. A što je to što najčešće kupujete? Koje su to stvari, namirnice? Sve. Sve, špinat, krompir, stambulka, paprike, paradajz, sad ga nema više, ali sve ide. Pa sir, kajmak, to su domaći proizvodi. Ovo jaja isto tako ne možete naći u trgovinama, a ovo sve ostalo može biti tamo, ali mi biramo ovdje šta je kvalitetnije i svježije. Proizvode koji kupuju na pijaci, vjerujem da ima nešto ovi ljudi što donesu iz svoje bašte i to. To je prvi razlog, kao da nije špricano. A što se tiče cijena, manje više sve je to isto. Ako vidite ovdje, pošto su banane u trgovinama, sve je isto. Zato što je na pijaci friško, a prodavnici je zastarilo. Što dugo staje u prodavnici, slabo ide, jer su veće cijene. Pijace i tržnice uvijek su bilo mjesto susreta, pa tako, pored domaćih proizvoda i svježih namirnica, ljudi dolaze na pijace i da nekog sretnu i porazgovaraju. I kada uz to obave dnevnu kupovinu, spoji se korisno sa ugodnim, prekrati vrijeme i bar na trenutak odmakne od svakodnevnih briga.